U Raši se okupljenima predstavio Nedžad Hodžić, kandidat za zastupnika nacionalnih manjina. Kako sam kaže, iznimno se zauzima da mladi Bošnjaci shvate bit preobrazbe i stare nacionalne odrednice musliman u Bošnjak. Poručuje da su mladi Bošnjaci prihvatili tu ideju. To potkrepljuje činjenicom da se na posljednjem popisu stanovništva broj Bošnjaka u Hrvatskoj udvostručio s 21.000 na 42. Prema mišljenju Nedžada Hodžića na tome još treba poraditi jer procjenjuje da na području Hrvatske živi oko 90.000 Bošnjaka. Obzirom da mi idemo kao kandidati za 12. ili manjinsku listu, nama je jako bitno promijeniti dosadašnju praksu rada saborskih zastupnika, predstavnika nacionalnih manjina, gdje osim, ja bih rekao, predstavnika srpske nacionalne manjine i ponešto gospodina Furija Radina, rad ostalih predstavnika manjina u Saboru je bio neznatan. Nedžad Hodžić aktivnim će radom u Saboru pokušati izboriti što veća prava za Bošnjake. Želi pokazati svim građanima Hrvatske da Bošnjaci, čiji već treći naraštaj živi u Republici Hrvatskoj, aktivno pridonose njezinu razvoju. Želimo poslati poruku i da smo ravnopravni članovi ovog društva i da ravnopravno učestvujemo u radu, poruka i manjincima, ali i poruka ukupnom stanovništvu Hrvatske da smo mi tu ravnopravni dijelovi zajednice. Dakle, promijeniti tu praksu, a naravno baviti se onim pitanjima koja su ključna u problematici ovog društva, a njih je jako puno. Prema mišljenju Nedžada Hodžića, ključna je problematika našega društva ekonomski razvoj. On kao gospodarstvenik ističe da se hrvatski ekonomski stručnjaci moraju angažirati na pronalaženju tržišnih niša u Europskoj uniji, gdje će Hrvatska moći plasirati svoje proizvode kad postane članica Unije. Također smatra da bi državu trebali voditi ljudi iz gospodarstva, a ne kao do sada, oni iz administrativne struke. Poručuje i da ne treba samo razmišljati kako potrošiti novac iz fondova Europske unije, nego kako stvoriti vlastiti višak vrijednosti.